želimo nakon svakoga retka ubaciti jedan prazan redak, na primjer, da ne morate ići ručno nakon svakoga retka ubacivati prazan. Kako to najjednostavnije možete napraviti? Upišemo ovdje 1, 2, dva puta kliknemo, kopiramo CTRL-C, CTRL-V zalijepimo i sada ćemo sortirati. Možete sortirati na način da stisnete Alt, A i sort od A do Z nam je S. Evo ga, dobili smo lijepo da između svakoga nam je prazan redak i onda vrlo jednostavno samo ovaj stupac koji nam je bio pomoćni si maknemo.